U svijetu u kojem je teško doći do sinkronizacije, u svijetu gdje je zahtjevno i skupo baviti se glasovnom karijerom, odlučili smo započeti revoluciju. Ovo putovanje nije bilo lako, no jači smo nego ikada. Korak po korak, kreirali smo digitalnu uslugu kako bismo industriju sinkronizacije doveli u vaš dom. Uključili smo vas u ovu misiju i računamo na vaše sudjelovanje u ovome snu. Nema osvrtanja nazad. Došli smo. Promijenili smo svijet. I ovdje smo. Da ostanemo. Donosimo vam industriju sinkronizacije.